Čekam te kod golubova. Na zidu sobe moje kalendar je novi, od starog zauzeo mjesto. Smjenjuju se godine, proljeća, ljeta, jeseni i zime, a ja te se i ne sjetim tako često. Vrijeme neumitno teče, čini svoje, ali još uvijek svaka šetnja baščaršijom starom probudi mi sjećanje na nas dvoje, pa ti u meni kao da oživiš. Probudiš uspavano, uzburkaš umireno, otkopaš davno zakopan. I onda, kao da korake ti čujem, u snijegu ti vidim stope, tako si mi blizu, osjetim tvoje usne na čelu, dok ti ruke u mojoj kosi pahuljice snježne topi. I baš kao nekad, samo u mislima sada, zrnevljem sitnim hranimo gugutane, dok slijeću sa zaleđene grane. U ušima mi eho tvojih riječi, kao i snova. Dođi, čekam te kod golubova. Pogled mi sjetan, a osmijeh ozari lice moje. Tiho šapućem golubovima, kako bih voljela da ih i danas skupa hranimo nas dvoje. Misli mi brode morima prošlosti, pa i ne baš tako daleke, dok gugutani slijeću na moje ruke sa krova. Meni u glavi odzvanjaju tvoje riječi, požuri, čekam te kod golubova. O gugutani, svjedoci ljubavi naše, čuvari moje tajne, raširite krila i vinite se nebu pod oblake. Letite daleko, daleko, do neke daleke zemlje u kojoj živi moj neko. Preletite 7 polja, 7 mora i 7 gora. Prenesite mu čežnju srca moga. Recite mu da je dio mojih snova. Recite mu da mislim na njega, da ga volim, da mu se nadam i da ga još uvijek čekam. Čekam ga na našem starom mjestu. Čekam ga kod golubova.